Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u podcast Snaga uma, gdje nastojimo da razgovaramo iz pozicije razumevanja. Ovog ponedjeljka moj gost je aktivista i pravnik Savo Manojlović i sa njim bih voljela da razgovaram o tome na koji način nas detinjstvo i stvari koje nam se dešavaju u detinjstvu, nekad i velike, nekad i previše velike da bismo ih tada razumeli, definišu. Mislim da cijela ova moja generacija takozvanih milenijalaca koja je rasla u Srbiji tokom 90-ih godina ima neke priče koje se razlikuju od priča iz detinjstva većine naših vršnjaka iz nekih drugih država, a Savina je posebno specifična i mislim da su i njegove lekcije takve, pa se baš radujem ovom razgovoru. Savo, dobro mi je došao ponovo. Bolje te našao, hvala na pozivu. Kako si? Evo, dobro, ti? Evo, isto odlično, kao što sam i rekla u najavi. Šta misliš, da li nam je definisalo generaciju taj period 90-ih? Pa sigurno, to je inače generacija koja se nalazi na svetskom nivou, na prelazu između onog analognog doba i mi smo generacija koja je osetila obe stvari. Znači, mi smo one što su roditelji kažnjavali jer su ostajali duže da igraju fudbal, da jure po šumi, ali i one što su kažnjavali kada, ne znam, treba da vežbaju matematiku, a oni odu u igronicu pa zaglave igrajući neke video igrice. Tako da je to jedina generacija koja u suštini ispoji ta dva sveta, analognog i digitalnog. Da, to jeste. A sa druge strane je generacija koja je odrasla u tome kad starije generacije pamte neki sistem, red, rad, disciplina, neka država koja je davala ljudima sigurnost ili možda iluziju sigurnosti, kako ko doživljava, i onda totalni neki haos, beznađe 90-ih, ratne maštinu, zatvorenost, a onda opet čini mi se generacija koja je doživjela, koja je odrastala uz neku mogućnost lakših putovanja, nas je zakačila ova, da kažemo, ukidanje viza, prvi deo kad smo bili, čak i kad sam bio na fakultetu, znači mi smo tražili vize i tad smo ih doduše lakše dobijali, jer kao studenti lakše dobijaju, ali posle smo jako puno putovali, već jedan veliki broj i mojih prijatelja i, da kažemo, i ja, putovali smo maltene mnogo više nego naši roditelji koji su znatno stariji. Da, samo što su nam roditelji pričali o tom srećnom vremenu kad su išli u Trst da kupuju farmerke i o celoj toj priči. A ti si rastao i baš to rano detinjstvo proveo si u Prištini sa porodicom. Ti si iz Prištine. Tako je, tako je. Ja sam po rođenju Prištevac i do 99. godine, znači taj neki period, ne celu osnovnu školu, znači do 7. razreda osnovne škole sam proveo u Prištini. I kako si dečak bio tada? Pa dobro, ajde, to možda bolje druge kažu. Bio sam krenuo ranije u školu u odnosu na ostale, tako sam išao sa generacijom starije i onda sam to celo detinjstvo, kad god se s nekim šalim, ja bih govorio kao kod nas u Prištini su pametniju i lepšu decu slali godinu dana ranije, pa sam zato krenuo. Pa ne znam, bio sam možda malo nemirniji kao dete, ali mislim da smo svi tako bili, da je to neka odlika, ne znam, ili barem ja tako to pamtim. A na koji način se tvoja porodica nosila sa tom tekućom političkom situacijom u tom periodu dok si se ti formirao kao dete? Jesi li bio svestan da to što ti rasteš u Prištini nije isto kao što bi bilo da rasteš, ne znam, u Budimpešti? Pa ne, kao kad smo mali, kad smo dete, mi rastemo i mi doživljavamo to kao neku potpunu, da kažemo, normalnost. Tako da ja kao dete nisam, ja sam sve to doživljavao kao neku normalnost i datost. I mi smo tada nesvesni možda ozbiljnosti situacije, ali evo, apropo nemirnosti, setio sam se jedne anegdote koja ne znam da li je možda zanimljiva, pošto smo kao jako mali, taman pošto sam prohodao, imali smo saobraćajnu nesreću dok smo se vraćali sa mora i stradala je strana automobila gdje smo bili, nažalost, moja majka i ja. I mi smo zaglavili, dakle, u bolnici, bili smo, ona je imala slomljen vrat, na sreću ostalo je bez posljedica, iako je bilo rizično. Dakle, jedan pršljan da je bio dole, ostala bi nepokretna, a ja sam bio, dakle, na drugom, znači prosto kao dete su, pošto njoj loše, stavili su me na drugoj. I ona kad je otvorila oči, videla je samo mog brata i ocačija strana auta. Nije stradala i ona je počela da plače jer je mislila da sam ja stradao. I tražila je da me vidi. I onda su oni rekli ne, nekako sam dobro. I ja sam prošao rentgen i ispalo je da nemam nikakav prelom. I onda su oni rekli ne, dobro, nije mi ništa, ali ležim, i medicinska sestra, pošto je to bilo u Makedoniji, je rekla mnogo ubavo i mirno detence. I majka je rekla on je 100% nešto slomio, zato što je nemoguće da leži miran. Ako leži miran, znači da ga nešto boli. I ovi su rekli kao ne, prošao je kompletan rentgen, i na insistiranje moje majke sam prošao rentgen i ispostavilo se da sam zaista imao prelom noge koji je, dakle, prvi put ne znam kako nije uočen, da je krenulo loše srasta i onda su morali da me operišu, ali eto, tako me, da kažem, mama, zahvaljujući tome što je znala da nisam mogao da budem miran, u neku ruku spasila. To mi je, taj moment, sad ovo o čemu pričaš mi je poznato jer sam ja kao beba imala saobraćajku, bukvalno moje mami su mene sa sve kolicima istrgli iz ruku neki pijani vozači u podne na Banovom brdu, to je baš bila ono teška priča, bilo je pitanje da li ću preživjeti i sve, i od tog trenutka nekako promeni se odnos porodice prema tebi. Jesi imao taj moment da, ne znam, kada porasteš, kada posle krene pubertet, kad krene divljanje i sve te neke stvari koje su normale za decu? Da, ne znam, mislim da nisu. Mislim da su ono posle toga opet nastavili. Bili su malo, je možda se reći kao to je prosto neko okruženje, iako su mi roditelji, majka je lekar, otac saobraćajni inženjer, oboje potiču dakle iz porodica koje su uslovno rečeno, dakle, ajde, to su poreklom iz dinarskih krajeva porodice vuku, dakle, patrijarhalnije su, porodice su obe bile faktički sa sela pre nego što su se roditelji školovali, tako da su negde opet ti nazori bili možda malo i stroži, iako su stvarno roditelji uvek odgajali i mene i brata uz puno ljubavi. A sad, kako to izgleda u trenutku dok si ti mali i ideš u školu? Da li su se, na primjer, osjećale podele među đacima koje bi kasnije postale drastične? I da li si sada sa ovom naknadnom pameću i političkom zrelošću počeo da se sećaš nekih stvari koje tada možda nisi primećivao? Pa da, na Kosovo i Metohiji generalno je postojalo jako podeljeno društvo i ono je uslovljeno, dakle, sa više faktora, za razliku recimo od Bosne ili Hrvatske gde su opet ljudi govorili istim jezikom. Znači, ljudi u Sarajevu govore istim jezikom. Između Hrvata i Srba, a pogotovo u vremenu komunizma, vera nije bila neka razlika. Čak i kad vidite, nisu kod nas baš toliko ni te crkve prepune, pa sada su njima te neke verske razlike, da kažemo, bitne. I generalno u mentalitetskom smislu dva Dalmatinca, bez obzira kako se izjašnjavaju, ili Sarajlije, su bliži po nekim shvatanjima, navikama, nego sada recimo da li je neko musliman iz Pazara i musliman iz Sarajeva ili pravoslavac, ne znam, iz Beograda i iz recimo Banja Luke. Na Kosovu, s druge strane, postoji ta jezička barijera, donekle su drugačije već i ne mislim na bilo koji način pežorativno prema bilo kojoj zajednici, ali u civilizacijskom smislu se razlikuju, dakle, drugačije su dosta navike i društva su bila podeljena, čak mi nismo, znači škole, iako su korišćene recimo u Prištini, iste škole, s mene su bile odvojene, a moja škola je jedina bila, ona je bila u centru, bila je međutim najlošije opremljena, jedina škola recimo koja nije imala salu, tako da smo mi na polju po snegu recimo igrali fudbal, ali je to bila jedina škola koja je bila uslovno rečena u koju nisu išli Albanci, zato što je bila ona najmanje opremljena. U ostalima su išli, ali su išli u odvojenim smenama. Dakle, i postojala je ta odvojenost, dakle, da se deca ne mešaju. Dakle, da, zato što je to sad u jednom smislu i politički, što sve već zalazi u neku dublju, kada su Albanci, dakle, i izašli na neki način iz institucija koje su tada bile zvanične. U jednom momentu su oni i bojkotovali, dakle, škole. Tako da je postojala ta, ali naravno, kao deca vi često igrate fudbal zajedno, Imao si drugare koji nisu Srbi? Da, prosto kao deca. Nije postojala tolika, dakle, to međudruženje, ali naravno da imate i da svraćate i da se vidite, ali uglavnom, kako kažem, i osjećao se jaka ta podela sredine, ali istovremeno ste vrlo često, dakle, igrali futbal, bavili se sportom, često je i tu nekad bilo, dakle, i normalno i super, ali često je i tu bilo da se delimo dakle, po uslovno rečeno i nacionalnoj pripadnosti. Bilo je u neku ruku i tih dečjih sukoba na toj osnovi. Kako je to otprilike izgledalo? To te pitam baš zato što meni je sada upalo u oči, skoro je bila vest kako se jedna učiteljica, ako se ne varam, znači ne i nastavnica, reče osnovne školi, požalila roditeljima na Viber grupi da su dečaci u slačionici pevali pesme koje, mislim sada ne želim ni da citiram, ali podrazumevaju reči ubi, zakolji i upućene su ka kosovskim Albancima sa jednom ogromnom količinom mržnje, pritom to je u Beogradu. Pa me sad zanima ta neka paralela, da li je ta ostrašćenost bila i kod dece ili je to novitet koji je došao sa mrežama? Pa sada kao reći to je samo sa mrežama, ja mislim da je toga prosto uvek bilo. Sad deca vrlo često, to je moje neko mišljenje, vrlo često izgovaraju te stvari bez nekog realnog shvatanja, dakle, posljedica ili težine toga što izgovaraju. Znači, oni to prosto usvajaju, pod nekim lošim su uticajem, ali prosto te stvari su se, da kažem, mislim, nažalost, u neku ruku i dešavale. Imali ste, ja se sećam, recimo, jedan dečko iz moje škole, kada se vraća, on je bio izboden nožem od strane, da kažem, s druge strane, albanskih, da kažem, uslovno rečeno, dečaka, da nije ni primetio. I onda vam je to funkcionisalo kao jedno jako vrsta surovog detinjstva, gde se vi posle toga okupite, pa vi sad idete u taj njihov kraj da se tučete. Deca su izbola dečaka zato što je Srbin već tada. Zato što je Srbin. Imali ste, znači, to i na dečijem nivou, ali vi ste rasli u nekom okruženju gde, recimo, dolaze... Recimo, ajde, eto primjer, kafić u kome je izlazila, da kažemo, su izlazila deca. I kafići su često bili podeljeni ko gde izlazi, ali kafić gde su, recimo, izlazili srpski srednjoškolci, bila je bačena bomba u jednom momentu. I ta bomba se, recimo, odbila od Osims prozora i pala je dole i detonacija je razbila. To je, recimo, kafić u kome izlazio moj brat i to je nešto što vas u tom momentu kao dete ipak ono kao štrecne. Vi tada imate, recimo, pa izbacimo se iz težišta, ali opet rastete u tom okruženju. Vama postoje normalno da vi vidite, recimo, ne znam, oklopnjake, vojsku, dakle, to su neke stvari koje prosto nisu normalne za odrastanje. Seća se kada sam bio preko neke studentske razmene u Liban i tamo, recimo, isto često imate po gradovima upravo to pod punom vojnom opremom i meni je to bilo, čoveče, kako je ovo čudno. Kad ti sad krećeš noću ili, ne znam, otpratiš devojku i onda se setaš gradom i ti vidiš, nailaziš na uniformisane ljude sa dugim, ne znam, cevima ili oni zaustavljaju i vrše pretres uvek iz prelaska u grada a onda shvatiš da si ti to živeo u detinjstvu. Da. I kako su stvari počele da bivaju teže za tvoju porodicu? Kako je izgledala ta gradacija i u kom trenutku si i ti kao dečak u tom momentu kog više zanima da se igra na polju nego bilo šta što roditelji rade, počeo to da primećuješ? Čitala sam tvoj tekst u Ninu koji je zaista fenomenalno napisan, pa me sad zanima možda malo više da se osvrnemo na taj deo. Pa ključna tačka koju ja izdvajam kao neki moment kad je zaista jedno detinjstvo bilo, moje detinjstvo bilo prekinuto kao da ga je neko nožem odsekao, to jeste zapravo moment tog početka bombardovanja. Zato što pre toga se sve te stvari dešavaju, ali vi ih doživljavate, tu su ti vaši drugari, prijatelji, ide se na Šar planinu, skija se, na Kopaonik, dešavaju se te neke, da kažemo, živite nešto što smatrate normalnim detinjstvom u tom momentu. I sećam se taj jedan moment, pošto je tada već bilo onako prilično osetljivo, bit će bombardovanje danas, sutra. Sve škole nisu radili, tadašnja škola Aca Marović po mnogo čemu specifična je ipak radila, ali je crna biologičarka trebala da pita, kako je najavila i mene, i ja razmišljam kao da li sad da učim ili ne, a brat mi kaže, pošto njegova gimnazija ne radi, kao je bolje ostani pa da igramo basket ceo dan. I ja, pošto sam voleo tada, mislim i sada volim, ali tada sam češće upražnjavao u praksi, ja odlučujem da kao ipak to iskoristim i da furnem sa, uslovno rečeno, sa ceo dan iz škole. I ostajem i mi krećemo da igramo, dakle, tada taj basket, i posle nekoliko partija tu su onda dolazili još neki. Postoji taj basket koji nikada zapravo nije završen. Sećam se tog rezultata 19-20, pa onda ide, pošto se igra na razlike, sve dok, da kažem, usplahirani roditelji ne dolaze, pokušavaju da prekinu utakmicu, i na kraju dok ne dolazi moja mama, koja je otišla, dakle, iz dispanzera da vidi gde smo, pošto je zvala kući, i bombardovanje je zapravo počelo. I to je dan kada ja više nikada nisam video mnoge od tih ljudi. Nek sam video posle 10 godina kasnije, zahvaljujući društvenim mrežama ili sličnim stvarima, ali nikada, na neki način sam to smatrao i da sam propustio priliku da neke ljude vidim posle, to jest neku decu tada u tom momentu, sada ljude da vidim poslednji put u svom životu. Či tebi je majka lekarka? Da. Što znači da je ona isto u posebnom, na posebnom nivou pripravnosti, pretpostavljam kao i svi medicinski radnici i radnice što su bili, kada je krenulo bombardovanje. I kako ti počinješ da kopčaš šta je u stvari rat i kako to nije super, neće odgovarati? Aha. Jer pretpostavljam da je prvi instinkt bio, super, ovi su krenuli, taman, sad ćemo. Ti uvijek misliš da je to nešto kratko, da će život da se vrati na staro vrlo brzo, verovatno. Pa, nisi znao da ih više nikad nećeš vidjeti. Da, apsolutno. Mislim, čak i kad je počeo taj rat, vi vidite zabrinutost majke, oca. Tada je većina slala, recimo, decu sa Kosova kod neke rodbine ili negde u centralnoj Srbiji, i tada zapravo taj dan, odmah sutradan, stric naš zove nas telefonom i kaže ne može da dobije mog oca, ali da se spremimo moj brat i ja, i da nas on vodi za Vrnjačku banju kod babe. Vodi on svoju decu, znači brata i sestru od strica. Ja naravno, međutim, onako pod jednim patriotskim zanosom, što zbog partizanskih filmova koji su tada emitovani onako u nizu kao dizanje morala i nekih radnih filmova, ja izgovaram malo neprimerene reči stricu. Kažem, nisam ja sad da bežim sa rodne grude. I ti u tom trenutku imaš 11 godina? Tako, 13 godina, i ispuštam slušalicu. I sad, naravno, nakon tog čina, ko daj šta, ko zove ponovo, neko najđe, vadim kabel, dakle sve diverzantske radnje potrebne da ostanem. Roditelji nisu baš presrećni. Kad su čuli što nisam otišao, otac mi naravno skreće pažnju i da bi mogao da pripazim na rečnik, i mi kao ostajemo tu, da kažem, par dana, ali i dalje se to ne doživljava, dakle, na neki način ozbiljno. Rat je kao neko je dete, ono što smo vidjeli kao na filmu, ali i dalje ne postoji ta svest. Da, nemaš još uvijek svest da su to ti dani koji ti će ti menjati. I da neko zaista može da strada. Ko je prvi stradao u tom okruženju? To bio otac tvog prijatelja. To je sve i dalje apstraktno. Nakon jednog incidenta, o čemu sam također pitao Ninu, oni nas deportuju ovako na silu u tu Vrnjačku banju. Roditelji ostaju, majka dežura u ambulanti, otac je direktor autobuske stanice, i oni ostaju, otac ostaje i među tim, da kažemo, poslednjim Srbima koji su, dok kolektivno nisu iseljeni iz Prištine. A ja u Vrnjačkoj banji se igram, i meni je i dalje fenomenalno, zato što kao od marta nema škole, to je najduži raspust koji sam ja imao u životu, a deca znaju šta to znači. I meni je to ostalo kao, ružno zvuči, glupo zvuči, ali meni je bombardovanje ostalo kao neka uživancija gde se po ceo dan vozi biciklu, gde se radi šta god hoće, roditelji su tamo, mi smo sa babom, bratu, ja, bukvalno gazde, što se kaže. Ja sam tada i prvi poljubac, dakle, doživeo, tako da je meni taj period nešto, dakle, i mi se sad non stop igramo košarku na čuvenoj kocki u Vrnjačkoj banji i sad tamo često postoji, pošto smo mi bili među mlađima, kod starih često imaju deca koja, dakle, imaju taj možda malo odnos da su nasilni prema mlađima ili nešto. Ja sam neko ko tu uvek pruža otpor i postoji jedan dečko ćelavi koji je uvek, da kažem, izuzetno cool i dobronameran prema nama, uvek nas brani, ne da bilo kome da nas maltretira i mi ga svi mlađi obožavamo. Dakle, volimo ga, to je ćelavi, simpatični dečko, krajnje dobrodušan. I mi tako celo leto provodimo, stiču se neka prijateljstva, prvi poljubci, sve to i dalje deluje. Kod roditelja se primećuje stres, odlazi se iz Prištine, vrši se prepakivanje stvari i šta će se desiti. Stan koji smo imali ni do dana danas nismo, dakle, niti prodali, niti imamo mogućnost upravljanja njime. On je na neki način uzurpiran i otet. I sad sve se to i dalje tako dešava, dok meni brat jednog dana ne kaže da je otac od tog dečka ubijen i izboden nožem. I njega su zatekli, prvi, on je živeo u zgradi u kojoj su živeli moji deda stric, znači brat od moga rođenog dede i njegov sin, moj stric. I oni su ga zatekli sa, ne znam, 15-ak uboda, iskasapljenog. Dakle, to je bilo nakon što je završeno bombardovanje, nakon što su se povukli, dakle, vojska i policija. I u tom momentu ja shvatam da taj dobrodušni ćelavi dečko koga smo svi mi zavoleli, odjednom nema oca. I da svi mi možemo da izgubimo nekog bližnjeg. I onda čujem, recimo, priču da je otac zapravo ostajao tamo dok mu nisu došli i rekli da ima dve opcije. Da će biti ili ubijen, pošto je među poslednjima ostao u zgradi, ili će moći da ode. I dok ne shvatam da, recimo, pre toga dedi dva puta, znači starom čoveku, razbijaju, recimo, prozor, da on bukvalno sam sedi u svom stanu sa pištoljem pored, znači ispod jastuka, i da on i otac kad odu da zamene, znači, prozor, njima komšija Albanac kaže: e, zamenit ću vam prozor, ali ne možete preko dana da mi dolazite, dođite ili rano ujutru, jer ne smeju ostali da vide da neko komšiji Srbinu menja. Da, to je u svim tim ratovima specifično, da imaš te neke ljude koji su ostali, da kažem, komšije svojim komšijama, ostali ljudi uprkos ludilu, ali ti tu uvek moralo da se krije, samo se... Da, ima, recimo, priča da je za vreme bombardovanja, da su čak i moji roditelji sreli jednog starog komšiju Albanca, da su ga videli, da je tada bilo i, naravno, s druge strane, dakle, svakakvih stvari prema njima, i da ga oni pitaju šta radi, da li izlazi, da li se plaši, da li ovo. I oni, pošto su došli, tada je bila i nestašica hrane i svega, i oni od dve hrane daju njemu jednu kesu hrane i odlaze, i moj otac ga obilazi posle 5 dana, opet mu donosi, da bi mu onda ovaj Albanac rekao: znaš kako, hvala ti puno, cenim ovo, nikad neću zaboraviti, ali nemoj više da dolaziš, zato što ću ja imati problema sa svojima, a i ti, on mu prvo u stvari kaže: nemoj ti da dolaziš, da nemaš, i on je rekao kao: pa treba biti čovek da se pomogne, i onda je on rekao: da, ali ja mogu da imam problem zato što mi kao Srbi donose hranu. A šta to konkretno znači? Da li si saznao? Kako bi taj problem za njega izgledao? Jesi li... Pa dobro, mislim, bilo je, kao sada to je, znači, postoje situacije da su, tada su kao i ubistva... Da bude označen kao izdajnik. Tako je i ubijen, znači, prosto su se dešavali ubistva čak. Na Kosovu i nakon tog rata ste imali među samim Albancima te vrste likvidacije. Onih koji su želi da pomognu Srbima na bilo koji način. Ili to, ili koje su doživljavali kao na bilo koji. Znači, bukvalno se išlo da se mora napraviti ta podela i taj sukob između ljudi. Znači, tu za ljudskost nije bilo mesta. Ona je na neki način isključivana, ali i unutar i na političkoj sceni posle tih kolikih Albanaca te stvari su rešavane, recimo, ubistvima, zato što opet imate da je njihova ta prva politička elita deo, znači sem Rugove koji nije učestvovao u ratu, deo su bili vojni komandanti OVK, koji su opet zaista na neki način ratovali, mnogi su ono i optuženi za ratne zločine, ali su učestvovali, znači, u tim momentima kao deo nekog ratnog krila. I sada to je trenutak, tvoj otac i tvoja majka imali su mogućnost da prodaju taj stan u kom ste vi živeli, pretpostavljam i tvoj deda, i da na neki način otpočnu zajedno sa decom, sa vama život. Mi nismo mogli, znači, da prodamo taj stan, on je uzurpiran i jednostavno nemamo kontrolu. Mislim, pre toga, da ste želeli na neki način to. Vi ste si mogli da otpočete novi život sa tim novcem na neki način koji je bliži selidbi, a dalji od nečega što je praktično progon. Tako je, tako je. Međutim, ostajete do kraja, do tog trenutka kad postaje pitanje života. Da, roditelji da, ja i brat smo već pre toga u Vrnjačkoj banji. Dobro, i sad kako to izgleda kada se vi doseljavate u Novi Beograd, ti u pubertetu, u problemu i bez selidbe i bez rata i bez svega, tvoji roditelji u haosu, druge vrste, kako to izgledalo? Pa to jeste negde ono verovatno najosjetljiviji period, jer vi pre toga kad kreće taj kao period puberteta, to je prvi period kad vi imate potrebu da osjećate neku stabilnost. Sad kad ste vi u nekom kraju, imate starijeg brata, imate društvo, vi ste tu kao uslovno rečeno. Imaš neki status u tom društvu. Da, glupo zvuči, ali da, kao u tom dečijem malom socijalnom svetu vi ste kao na tim nekim svojim okvirima svoje generacije, kao glavni. Sad vi odjednom dolazite na Novi Beograd koji je totalno drugačiji u socijalnom smislu. Dakle, i kao sve kreće iz početka, nemate faktički ništa. Ja se sećam, pošto mi nismo znali gde ćemo, nemamo stan, zahvaljujući pomoći pre svega kumova, uspevamo preko nekih njihovih prijatelja da nađemo jeftinije da iznajmimo stan i ja krećem u školu, dakle Branko Radičević, blok 45, tih pola godine, i onda sam menjao tada, prosto sam promenio jedno faktički 4 škole za godinu dana računajući i gimnaziju. Ja dolazim sa nedelju ili 2 zakašnjenja i uvode me kao tada pedagog, direktorka i moja majka na čas istorije. Gdje se vi, sad kako smo mi došli, dok smo kao nešto ispričali, sišli dole, profesor već pita jednog dečka, i to mi je ostalo kao simpatično, pita jednog dečka iz istorije nešto, mi upadamo, prekidamo, aha, dobro, ovo je vaš novi drug, važi, čao mama, čao direktorka, pedagog, ja treba da sednem, i on kaže, važi, eto, posle ćeš da se upoznaš sa drugarima, ajde, i on se sad obraća tome, ovo nije bilo loše, evo, kao za 5 pitanje, kao ko je, tačno se sećam tog momenta kad ga pita, kao ko je titul imao Karađorđe u, dakle, prvom srpskom ustanku. I sad svi kao, jo, kao kako pitanje. I ja dok onako prolazim, pošto sam voleo istoriju i čitao, znao to iz knjiga, mislim, nije ni mnogo teško pitanje, ali ja mu dok onako sedam iza, ja onako promrmljam vožd. I on se čuje i kaže kao, vožd. I ovaj kaže, a svaka čast, mislio sam da ovo neće. I sad kao 5 i okreću se kao ovi, ovaj jedan što je sedeo pored njega, on je kao tu bio glavni, pošto je ponavljao 2 razloga, i on kaže, kakav genije, brate. I sada završava se taj čas i ja se sećam, posle toga prilazi mi ta grupa kao momaka iz škole i oni prilaze i ovaj jedan mi stavlja ruku na rame i kaže, čao, ja sam Kaličanac, zovu me Kali, mi smo najjača grupa u školi, od danas tebe više niko ovde ne sme da dira, ti si sa nama. Tako da je meni to mi je, recimo, ostalo neka stvar i naravno to je bio sada neki totalno drugačiji svet, kao što je posle bio drugačiji svet u Banović-Strahinja na Banovom brdu, ali je zanimljivo bilo sada to totalno neko bacanje u nove u nove situacije u kulturološki svet. Da, i to su jako osetljive godine za dečaka. Ja sam baš razmišljala, to je inače je specifično kod mladih ljudi, naročito kod mladih dečaka, kada im se tako na taj način u tim osetljivim godinama otrgne ono što su oni smatrali zagarantovanim. Bilo da je neki od roditelja ili to kuća u kojoj si živeo. Ti se rodiš i smatraš da je ta neka priča u kojoj si se rodio tebi zagarantovana, da ti to pripada i da ništa to ne može da poremeti. Onda kad se poremeti tako rano, ljudi se vrlo lako odu u tu stranu da budu ljuti na ceo svet i da im hoće da im ceo svet nešto duguje u stvari. Da, mislim da smo to nešto spominjali pre emisija. Da, to smo pričali zato što me to jako zanima, taj moment kod tebe. Da, ja ga nisam imao. I znam da si me pitala da probam da nađem. Jer se vidi da ga nisi imao i baš me zanima da li je to stvar vaspitanja, odnosa sa majkom i sa ocem, da li si od početka imao osjećaj da si deo te porodice i da je sve što se dešava tebi zajedničko. To mi je zanimljivo jako. Pa ne, ja sam doživljavao, iako smo taj jedan period imali, da kažemo, to su velike turbulencije u tome. Sećam se da recimo u Prištini smo živjeli jako lepo, 3 puta idem recimo na zimovanje, rano sam naučio skijem, posle toga u Beogradu smo recimo živjeli jako teško taj prvi period, bukvalno onako na ivici neke bede. Ali mene negde to nije mnogo potreslo, nije mi bio, sad ne znam, možda mi nije bio bitan taj kao materijalni deo, ali zapravo ne znam, ja sam sve vreme, čak i kao dete, uvek život doživljavao da, ne znam, bio sam zahvalan na tome, pa je i u tom bombardovanju meni je sreća bilo to što ja kao po ceo dan sada vozim biciklo koje sam zamišljao da je mig vojske Jugoslavije koja kao vozim, pa kao kroz to kad nailaze automobili ja kao pucam na njih i obaram, ili po ceo dan igram sada košarku, što je meni tada bio san snova, ili čitam neke knjige bez toga da moram da sedim. Recimo, tada sam pročitao roman Sudija, koji me je verovatno kasnije dosta opredelio, sećam se par rečenica iz toga koje su me opredelili i odredile neku vrstu mog doživljaja prava. Tako da sam ja uvek bio zapravo zahvalan i mislim da sve te neke životne situacije stavljaju i mislim da zavise od perspektive čoveka. Sad ne bih da zvučim kao oni life coachevi, ali kao stvarno mislim da ima taj segment kao da li je, mislim da svaka situacija nosi zapravo, ili ja volim da život posmatram da nešto što se dešava je ili šansa ili iskušenje ili pouka, da te kao prosto i negativne stvari nisu, da kažemo, ne treba ih doživljavati kao negativne, a pogotovo u celoj toj situaciji zaista vi morate da budete zahvalni na jednoj prostoj činjenici, a to je da ste vi kao porodica svi ostali živi. Znači, meni je recimo ujak tada bio pripadnik vojske Jugoslavije na Kosovu, gde imate ratno dejstvo. I ljudi su tada ginuli. Znači, ja mislim da je najbilo bitnije ostati, znači sve ove neke druge stvari nisu toliko bitne. I ta promjena sredine možda jeste stresna, ali recimo ova priča opet pokazuje koliko su, ajde, u tom momentu bili i divni ti, dakle, momci, odnosno u tom momentu dečaci s Novog Beograda koji su me prihvatili. Tako da, ne znam, prosto sam uvek se radovao tim nekim stvarima. Ne zvučiš sada kao life coach, mnogo toga jeste stvar perspektive, to niko ne spori. Life coachevi govore kako malte ne mi možemo da uključimo i isključimo svoju perspektivu nakon 2-3 odgleda na YouTube videa, to je nešto što je mnogo dublje ukorenjeno i u karakteru, u temperamentu, u svemu. Tako da ne zvučiš kao life coach jeste. Mislim, ne znam, ja sam kao zahvalan sam, iako je to bilo jedno okruženje, ta škola je prosto, tu je bilo dosta dece koje su bila u tom momentu i povezana sa maloletničkim kriminalom. Recimo, znam da su dešavalo se, neko ode u prodavnicu, uzme, glupo zvuči, ali paket sladoleda ukrade i dođe i deli po celoj školi, ili ne znam, recimo obiju trafiku. I to je bio totalno neki drugi svet u odnosu na moj, ali bilo, sećam se recimo jednom da niko nije znao da uradi zadatak iz matematike i da sam se ja javio i uradio i da je profesor matematike, rekao, on je bio isto nešto, da li je poznavao nekog ili nešto, i rekao kao, evo super, evo ti karte za utakmicu Beo Petrola. Ja sam onda vodio ovu ekipu koja je bila, i tamo smo, ne znam, tamo smo, mislim, mi smo bili klinci, osnovna škola, ali tamo smo upoznali cheerleadersice koje su tad bile starije, tipa srednja škola, naravno mi smo njima bili, nismo ništa uradili, to smo mislali smo se, ali smo se svakako odmah zaljubili, uzeli brojeve telefona, bili smo im prosto ovako simpatični, časkali s njima, što je za nas tada bio fenomenalni uspeh, i onda nam je profesor dao opet, sad je tada igrao ovaj košarkaš Čabarka, pa za Beo Petrol. Rezultata utakmice se ne sećam. E sada, ti nakon što si proživeo ceo taj deo na Kosovu i kada prosto znaš kako izgleda kada jedna grupa vrši pritisak na manjinu da ode odatle, dešava ti se posle mnogo godina u nekim zrelim godinama kada si ti već doktor prava da nailaziš na priču koja se dešava u Nedeljicama, koja je drugačija, ali koliko je u stvari drugačija? Ja stvarno, i to sam više puta i rekao, bez trunke želje da zloupotrebim bilo čije emocije, pritisak s kojim se suočavaju ti ljudi i to teranje njih da se oteraju sa svoje zemlje mene podsjeća na sudbinu, dakle, koju smo mi ovdje viđali kroz izbeglice sa područja Bosne, Hrvatske ili Kosova. Znači, taj moment koji ja uglavnom znam kroz više priče, pošto sam posle u Prištini, ja živim u urbanim sredinama, ali moja porodica je recimo 3 puta proterivana sa Kosova. Znači, oni su došli sa područja Crne Gore, tamo su bili, onda ima neka priča, našli ćup, napali ih Albanci pre Balkanskih ratova. Pradeda kao neko ko je bio i u Balkanskim ratovima i u Prvom svjetskom ratu, dakle, posle toga se opet vraća na Kosovo. Na Drugi svjetski rat kad je počeo, znači, bili su određeni za likvidaciju, cela porodica, to je ono što sam pričao, kada ih je spasio komšija Albanac. Oni se vraćaju pre onog, dakle, zakona koji je zabranjivao Srbima povratak na Kosovo, koji je doneo Tito, uslovno rečeno, posle toga, i kad su ih kolonijalizovali za Vojvodinu, oni se vraćaju pre toga, i ja sam neku ruku treća generacija. Znači, ti principi uvek funkcionišu tako da vi u jednoj sredini, kada hoćete da raselite nekog, vršite pritisak, pa onda krećete da otkupite od nekog. I to je ono što viđamo u Nedeljicama. I onda se stvara među ljudima taj odnos sumnjičavosti, pritiska, pa nekome kaže, pa čekaj, što si ti sada budala, ovo me dali grdne pare, tebi će na kraju da otkupe za džabe, besplatno to, pa se ti tu mučiš, trošiš živce. I pritisak koji se sada vrši na ljude u Nedeljicama je ta vrsta psihološkog pritiska, i zaista je tužno da mi sada kao društvo dozvoljavamo da proizvodimo, uslovno rečeno, znači ne po pravnom terminu, ali po ljudskom terminu, izbeglice u svojoj zemlji. Vi imate tu istu vrstu ljudi, i tu vrstu emocija kao nemam ni ja. Dakle, niti ljudi koji odrastu u gradu nemaju tu vrstu emocija vezanu za zemlju. Ali ljudi koji su rasli na selu ili se bave poljoprivredom, oni imaju tu vrstu. Kada slušate, recimo, ne znam, Zlatka Kokanovića, vi vidite da on iskreno i da on to doživljava kao amanet svojih predaka, da mora da ostane na toj zemlji i da na njega neko sada tera. Naravno, njega ta zemlja hrani, to nije isto kao kada imaš stan. Tako je, ali dolazi i do tog emotivnog, specifičnog vezivanja, i bilo koga, bilo iz Nedeljice, bilo ove druge organizacije koje su učestvovali, recimo, u borbi, bilo Rekovac, dakle, bilo neko drugo područje odakle smo gledali te ljude i u onom kampu ispred predsjedništva s nama, i na protestima i na blokadama. Dakle, vi vidite tu vrstu odnosa i na njih se zaista vrši ta vrsta pritiska, ali njima sada to ne radi neka strana sila, neprijateljski momenti ili međunacionalne tenzije. Njima to, znači, u tome saučestvuju ljudi koji oni plaćaju da brinu računa i o njihovoj zemlji, i o njihovim porodicima, i o njima. pa dobro, strana sila, imali većih sila danas od međunarodnih korporacija koje... Da. Tako je, dakle, da, ali ne postoji ta vrsta, da kažemo, jednostavno njih opet tera ovdašnja država. Iz nekog, da li je to korupcija, da li je to sada i inat, zato što nečija sujeta ne može da dozvoli da su, jel te zamislili u sopstvenoj državi, građani se organizovali, dali zakonske argumente, saslušali stručnjake i rekli da nešto ne valja. Što su smislile političke elite koje državu doživljavaju kao sopstvenu privatnu prćiju gde je njihovo, šta god daju od te države, oni kao da su dali iz svog džepa i šta god dozvole doživljavaju kao da su ona neka vrsta plemenskih poglavica koji su dogovara sa kolonizatorom. I sad, kada razmišljam i kada sam čula i ovu priču o tvom detinjstvu, način na koji si funkcionisao još kao mali, od svih tih igara i ovih stvari koje su bile mnogo ozbiljnije, ali opet mi kao deca nikad ne doživljavamo tako ozbiljno, sad razmišljam, većina tih tvojih peticija koje su bile krupne, imale su taj ne dam moment. Pa ne dam parkić. Sad parkić taj koji je na Banovom brdu zaista veoma mali. Mi smo kao društvo nekako navikli da te neke stvari mi... Sad treba neko da krene da kaže evo sad ćemo Kalemegdan ili ceo Košutnjak ćemo da vam uzmemo da bismo mi rekli alo brođeče, ne dam Košutnjak. Ali kao neki parkić koji je između dve zgrade gde se neka deca igraju i koji to nekoj deci znači, mi umemo da budemo gluvi na to i da kao ma dobro ajde to je veliki novac, ali tvoja inicijativa je bila ne dam ni parkić, ne dam ni žbun otprilike. Pa sada i sa tim, i sa Jadrom, i sa svim ovim drugim, ne dam nacionalne frekvencije. Uglavnom je to. Koliko je to sad vezano sa tim momentom Kosova i svega? Moguće, znači meni parkić recimo kad se dešavao, on jeste bio da kažemo izvršio neku simbiozu toga da nešto što ti se desilo u detinjstvu, na što ti nisi mogao da utičeš realno kao dete, sada ti se dešava na nekom mikronivou. Ali se dešava i u momentu kad se ja već pojavljujem, ne uopšte toliko kao poznat, ali pojavljujem se u medijima i gde neko objašnjava kako društvo treba da izgleda i šta ljudi trebaju da rade. I onda to dolazi ispred, uslovno rečeno, mojih vrata, odnosno vrata zgrade gde žive moji roditelji i komšije. I sada taj parkić jeste ta priča, da li ćeš ti ono što pričaš konačno dokazati da je moguće. Jer ja pričam kako je društvo loše, ali i šta ljudi treba da rade. I sad je ovdje urođen super uraditi to. Tako da parkić je za mene i dubinski napravio taj preokret u mom životu i ljudi me stalno pričaju za blokade, a ja kažem te blokade su u suštini samo ono što smo mi radili za parkić. Mi smo tada blokirali Banovo brdo, igrali fudbal u Požeškoj ulici. Dakle, mi smo samo to podigli na veći nivo i sve pretnje, ne znam, to da tebe onako tetovirani, nabildovani polukriminalci presreću u kafićima. Dakle, svi ti neki prvi strahovi su bili, da kažemo, prešli. Kad smo mi prešli na to, to je samo bio neki veći nivo i medijskog udara i da kažemo pretnji, ali na neki način sve te stvari, strahove, mi smo to prebrodili. Da, i ti si prebrodio mnogo ranije, da kažemo mnogo nekim težim okolnostima, tvoja porodica, to jeste, svi mi živimo sudbine naših najbližih na neki način. O tome recimo uopšte nisam razmišljala kada si prošli put bio ovdje, kada si govorio o tim pretnjama. Pa sigurno ima momenta i ima taj moment da kao ok, neko ti je nešto oduzeo u detinjstvu na šta nisi mogao da utičeš, ali zašto bi sada ja i zašto bi bilo ko dozvolio da nam bilo ko otima, a pogotovo oni koji jednostavno mi plaćamo i oni, kako da kažem, stvarno mogu da rade ili u našem interesu i taj njihov moment mi smo nešto dali, mi smo dozvolili, nisi ti ništa dao, niti dozvolio. Znači, ti si tu, to je kao ima ovaj jedan umetnik koji je rekao, kaže, taj moment kad se vlast dere na građane ili im nešto preti, pa to je kao da sobar psuje svoga gazdu kod koga radi. Jeste, pa da, oni su administracija na neki način, tako bi makar trebalo da budu. I tako će biti. Nadam se. Sad, prema nekim modernijim psihološkim smatranjima, ajde, idealna opcija je da svako od nas ima neke svoje kriterijume uspeha. i da mi zapravo sami sebi treba da odlučujemo šta je ono što smatramo uspehom, iskreno naravno, a ne da se poredimo sa drugim ljudima i tuđim sudbinama, jer to zaista ume da vodi ka frustraciji. I sada kada onako posmatraš na tvoj život, ti si bio u srednjoj školi onako, ali na fakultetu izvanredan student, nakon toga je usledio doktorat, sada si dobio i nagradu za taj doktorat i za sebe opet imaš te neke peticije koje su uspešne na polju aktivizma. Kako ti doživljavaš uspeh i u kojim se ti situacijama osjećaš uspešno, u kojim se situacijama osjećaš kao da si onako, ajde? Pa, znači ja mislim da kao čovek treba da postoje različite sfere društva, znači jedna je posao, druga je porodica, treći je taj emotivno-seksualni status, verovatno socijalni, gde postoje prijatelji i tu su svakako različiti parametri. Moje mišljenje je da čovjek treba da bude sam načisto sa sobom i moje savjet, uvijek često me studenti pitaju šta da upišu i ja kažem kao bukvalno ono što vi volite, ono što vas loži uslovno rečenom, znači to uzmite da radite i ne postoji teorija da ne budete uspešni ako to zaista volite i ostanete u tome. I uspeh je raditi ono što voliš i biti uspešan u tome. Sad, da li to znači da će neko... Znači, tebe u suštini vozi da teraš mak na konac kroz te peticije. Malo tako djeluje. Meni je... Pa, ali meni je logika... Ja sam uzeo se bavim ustavnim pravom, znači i upravnim i državnom, znači to neku teorijom i kao sređivanjem. Ja s time bavim na teoretskom nivou. I onda me je interesovalo kao o tome da teoretišemo, ali kao kako ćeš ti to da primeniš u praksi. I meni sad ostaje da mogućnost da ceo život ja nešto tu ostanem i uslovno rečeno zvocam i kritikujem, ali ostaje i da sad te ideje kako izgleda moderna država, kako izgleda pravedan ustavni sistem, slobodno društvo, dostojanstven pojedinac, kako ja to mogu da primenim. I ja sam onda uzeo da se bavim i tim stvarima koji su kao kako se ljudi organizuju, kako se radi strategija, kako se kreira narativ u jednom društvu koji će ga dovesti do promene. I mene... I kako ja to doživljavam kao nešto što me zaista ispunjava. I čak imam to je kad me drug pitao kao ja šta bi volio, ja sam rekao pa ja radim ono što bih zaista želeo. I on me pitao kao šta bi radio da imaš kao 2 miliona. I ja sam rekao pa ovo isto. Pa šta bi menio? Rekao sam pa ne bih iskreno ništa, ne znam, možda bi kao, ne znam, bio sam se tada šalio, tad sam živeo u garsonjeri, ja sam rekao samo bi možda ugradio jedan džakuzi ovde, ali ne vidim ni šta će, mislim, šta će mi u tom momentu veći satan kad živim sam. To, ja bi isto radila isto, samo bi manje brinula oko računa i tih nekih perioda, ali u suštini ne bi se to menjalo. To kako doživljavaš uspeh može stvarno da deluje onako kao tralala pitanje, ali u Srbiji sa svim ovim našim merilima vrednosti koje se toliko vrtoglavo menjaju, sa svim tim podelama u društvima, mislim da pitanje ličnog doživljaja uspeha uopšte nije banalno, da je ono veoma, veoma ozbiljno i složeno i baš ti hvala što si tako ga razložio na pravi način. Imam samo još jedan kriterijum. Vrlo bitno je kao kad gledate uspeh da pođete od motiva samo. Da. Znači kao zašto to radite i moje mišljenje je ako je motiv loš, odnosno imate neko sad da kaže i neke stvari koje su jednake uspehu mogu da budu izazvane različitim motivima. Ako je motiv pogrešan, ništa vas dobro neće doneti. Znači, ako neko želi da bude, uslovno rečeno, uspešan, sada ne znam, imate nekog ko želi da se obogati, ali smatra da će time izlečiti, ne znam, kompleks, da će neke stvari koje iz nekog prethodnog života nije nadoknadio, da će mu novac doneti samopoštovanje, da će zbog toga imati konačno dostupnost devojkama koje nije imao ili da će ga društvo prihvatiti koje nije. Moje mišljenje je da ga to neće dovesti ništa dobro. Čak i da dobije novac, on će imati lažne prijatelje, znači lažne odnose, lažno poštovanje. Ako neko kaže želim da imam novac koji ću, ne znam, steći, jer mi taj novac garantuje slobodu, da bi se još više usavršavao, da bi možda učestvovao u humanitarnim aktivnostima, meni je to uvek nešto što onda je pozitivno. Tako da mislim da je i to uvek kriterijum uspeha kad ljudi gledaju, treba da krenu da se pitaju zašto nešto žele i da motiv zapravo daje tu suštinu uspeha. Mnogo ti hvala na ovom razgovoru. Nadam se da se vidimo ponovo, uvek imamo razloga za razgovor. Hvala i vama na vremenoj pažnji. Danas smo razgovarali sa Savom Manojlovićem. Onako malo smo prošli kroz vrijeme, malo smo se osvrnuli ne samo na njegov život, nego i na detinjstvo cele jedne generacije koje je vrlo specifično. Nadam se da ste malo porazmislili o svemu tome, da vam je ovaj razgovor prijao, a mi smo tu i sledećeg ponedjeljka na Nova RS. Prijetno!